Kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli, ja i ti, sjeti se, sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a djeca poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja, odrastali smo i živimo s ponosom i tugom zbog gubitka naših očeva i majki. Želim ovom prigodom zahvaliti svim preživjelim hrvatskim braniteljima, hrvatskim ratnim vojnim invalidima, ratnim zapovjednicima, udrugama proisteklim iz Domovinskog rata, hrvatskim institucijama koje su nama i našim majkama, našim obiteljima bile pri ruci i bile nam potpore. Hrabrost, odanost i domoljublje hrvatskih branitelja uzor je svima nama, svaki dan i temelj na kojemu gradimo svoje živote i Republiku Hrvatsku. Danas treba istaknuti da važnost operacije Medački džep ide u rang drugih velikih operacija i akcija u Domovinskom ratu kao što su Plitvice, Peruća, Maslenica, Bljesak i Oluja. Ova obljetnica nije proslava koje se Hrvatska i njezini branitelji trebaju stidjeti ili sramiti. Mnoge hrvatske obitelji ni danas ne znaju gdje su im sinovi, kćeri i drugi najbliži. Pojedinačna krivnja nije isto što i slika koju su pokušali nametnuti u Domovinskom ratu. Mi smo samo branili svoje u želji da naša djeca na ognjištima svojih djedova nastave živjeti i da stvaraju svoje obitelji učeći svoju djecu kako se voli domovina. Evo danas, još jednom, ova operacija je uistinu bila veličanstvena. Hrvatski branitelji, tada vojnici i policajci, pokazali su jednu sinergiju snage da je Hrvatska država spremna za onu najbitniju bitku koja se dešavala, to je Oluja. Za oslobađanje svih svojih područja kompletno kao cjelinu. Čast mi je biti danas s vama ovdje u Gospiću, ne samo kao ministar obrane Republike Hrvatske, nego i kao vaš suborac iz Domovinskog rata. Osobito mi je zadovoljstvo pozdraviti vas danas povodom svečanosti obilježavanja 25. obljetnice vojno-redarstvene operacije Medački džep u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, i u svoje osobno ime. S boli, ali s ponosom, prisjetimo se još jednom svih naših suboraca koji su položili svoje živote za naše pobjede na čelu sa ratnim načelnikom glavnog stožera generalom Bobetkom, sa ratnim ministrom Gojkom Šuškom. Visoka je cijena plaćena za našu slobodu i za našu budućnost. Želim se zahvaliti svim hrvatskim braniteljima i pripadnicima postrojbi zbornog područja Gospić, još jednom svim ratnim zapovjednicima, kao i pripadnicima Ministarstva unutarnjih poslova, specijalne policije na uspješno provedenoj operaciji. Operacija Oluja bila je kruna rata, ali operacija Medački džep nakon prethodno uspješno provedene operacije oslobađanja Maslenice, koja je bila u strateškom smislu prekretnica rata, predstavlja nastavak povrataka okupiranih hrvatskih teritorija. U organizacijskom smislu, akcija Medački džep
kao i operacija Maslenica, pokazala je da smo dosegli razinu organiziranosti i opremljenosti Hrvatske vojske, koja nam omogućava izvođenje uistinu složenih vojnih akcija i operacija. U strateškom smislu pokazali smo svijetu da imamo sposobnost da sami možemo osloboditi kupirani teritorij, a našem političkom vodstvu s našim prvim predsjednikom, gospodinom Franjom Tuđmanom, smo dali snažnu polugu za jačanje političkih pozicija. Tajna svih naših pobjeda bili su ljudi. Čovjek je i tada i danas bio temelj pobjedničke Hrvatske vojske. Hrvatski vojnik je po svom vojničkom držanju i danas brend svugdje u svijetu. Ova akcija vidljiva je potvrda kako je Hrvatska vojska od skupine hrabrih branitelja stasala u stvarnu vojnu silu, koja je sposobna vlastitim snagama izvršiti sve zadaće koje su pred nju postavljene. Tu snagu i strast vidim i danas u pobjedničkoj Hrvatskoj vojsci. Ona je danas jamac sigurnosti i opstojnosti Republike Hrvatske. Svakog dana jača i razvija se. Postojećim dugoročnim planom razvoja oružanih snaga predviđeno je da vojska napusti ovaj grad. Ali mi to nećemo dopustiti. Hrvatski vojnik će ostati na ovom prostoru i to će pisati u novom dugoročnom planu razvoja Hrvatske vojske. Evo, mi je bila kao dopunska učinja. Da, da. Sad je, da, da. Znači, isto godine došli smo. Da, da.